U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bog nade ispunio vas svakim mirom u vjeri i Gospodin bio s vama. Braćo i sestre, ovo je dan tuge i žalosti zbog smrti naše drage pokojne Kate. Okupili smo se ovdje pokraj njezina tijela da ispovedimo svoju vjeru, da vidljiva smrt život ne oduzima, nego ga Kristovim uskrsnućem od mrtvi mijenja na bolje. Ali ujedno želimo ožalošćenoj rodbini iskazati svoju sućut i donijeti utjehu vjere, te za njih moliti, da i sami nastave živjeti snagom vjere pokojnice. Čitanje poslanice Svetog Pavla apostola Filipljanima. Braćo, naša je domovina na nebesima, odakle iščekujemo Spasitelja Gospodina našega Isusa Krista. Snagom koja ima moć sve sebi podložiti, on će preobraziti ovo naše smrtno tijelo i suobličiti ga tijelu svome slavnome. Riječ Gospodnja. Sućut u ime veličasnog Bože i u moje osobno ime, kao vjerujem i svi u nas ovdje prisutni, koji smo se okupili oko vas, ali i oko pokojne Kate. Dolazak svi u nas ovdje znak je da je pokojna Kata, ali i da je vaša obitelj u našim srcima ostavila svoje tragove. Zato želimo biti u ovome trenutku, kad vama tako draga osoba odlazi s ovoga svijeta, i želimo iskazati svoju blizinu i svoju nadu i vjeru. Evo, izabrali smo ovaj evanđelski ulomak. Pokojna Kata, rekli bi, živjela je među onim malenima koje Isus veliča.
U ruke Tvoje, blagi Oče, izručujemo dušu svoje sestre. Čvrsto se nadam da će ona i svi koji u Kristu preminu s Kristom uskrsnuti u posljednji dan. Zahvaljujemo Ti na svim dobročinstvima kojima si za ovoga smrtnog života obdario svoju službenicu. Ona su nam bila znak Tvoje dobrote i blaženog zajedništva svetih u Kristu. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvorio je rajska vrata, a nama što ostajemo, daj da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo si u susret Kristu. Tako zauvijek budemo s Tobom i s ovom našom sestrom, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sveta misa zadušnica bit će večeras u 6:30 u župnoj crkvi na Budajnici. Pođimo u miru. Odmah nakon sprovoda rodbina poziva sve na Daču ili Karmine ovdje u restoran Brod u blizini groblja. Ima jedna duga cesta koja vodi sve do raja, to je cesta, cesta mira, cesta mira i ljubavi. To je cesta, cesta mira, cesta mira i ljubavi. Ima jedno obećanje, Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pokoj vječni daruj joj, Gospodine, i svjetlost vječna počivala u miru. Duša njezina, duše svi vjerni mrtvi, napuse pokojnog ljude, po milosrđu Božjem počivale u miru. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. kada moraš sutra poći sa križanja svoga puta, pođi putem Krista, putem Krista i ljubavi. Pođi putem Krista, putem Krista i ljubavi. Pođi putem Krista, putem Krista i ljubavi. Pođi putem Krista, putem Krista i ljubavi.
ćemo se pomoliti, evo prije svega da Bog blagoslovi ovo što je nama rodbina pripravila, a naravno svi okupljeni evo oko pokojne Kate i mi ćemo zahvaliti rodbina što nas je pozvala, a izmolit ćemo što nas Bog dragi očuva i blagoslovi, jer nama je živjeti, a pokojno je nek Bog udjeli vječni život kako vjerujemo. Ja uvijek kažem, ovo što mi se sastajemo i oko sprovoda, to je ispovijest vjere u uskrsnuće koje nama podjeljuje Isus Hrist. Pa neka i on i nas čuva, jer svi idemo tom cilju. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova. Amen. Pokojnoj Kati, pokoj vječni daroj Gospodine. Svetost vječna vijeka za vijeke. A blagoslovi ove darove koje si nam pripravio i daj i onima koji nemaju po svojoj dobroti u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Drago djevo, svih milosti puna, vječnog tu